super. Hvala svima što ste došli. Danas bismo nešto više rekli o izmjenama zakona o socijalnoj skrbi. Što se tiče samih predloženih izmjena, kao što znate, mi smo i oporba već duže vremena predlagali i čekali na ove izmjene. Prva izmjena tiče se konačno toga da se uvodi naknada za roditelje i njegovatelje koji se nažalost suoče sa smrću svoga djeteta, a druga se odnosi na micanje konačno zabilježbe na nekretnine korisnika zajamčene minimalne naknade. To su dakle korisnici koji su u najvećem riziku od siromaštva i za koje je pravobraniteljica upravo govorila da zbog toga što se boje da će im se oduzeti nekretnina, da ne koriste naknadu koja im je izrazito bitna za egzistenciju, za zadovoljavanje osnovnih životnih potreba. Dakle, to su izmjene koje smo već duže vremena tražili, one su se odbijale, to se sve moglo puno prije napraviti, međutim, najvažnije je da se to pitanje konačno riješi, a i ovaj slučaj pokazuje da se zapravo pritisak i dugotrajna upornost isplati. Ono što, za što se mi zalažemo je isto tako ujednačen i sveobuhvatan sustav socijalnih naknada koje su povezane sa pragom linije od siromaštva na način da se naknade, kao što su zajamčena minimalna naknada, njima je primarni cilj da izvuku korisnike, dakle, iz siromaštva. U tom smislu Hrvatska prema zapravo recimo izvještaju Europske, odnosno Vijeća Europske unije vezano uz socijalne transfere stoji najlošije u tome koliko zapravo socijalni transferi se koriste za to, odnosno koliko su efikasni u smanjivanju rizika od siromaštva. Dakle, mi tražimo dugoročno da se oni vežu uz liniju siromaštva i da se indeksiraju s obzirom na rast životnih troškova, pogotovo s obzirom na inflaciju. Zadnja stvar koju bih htjela reći je vezana uz jednu temu koja se još uvijek nije riješila, a na nju je upozoravala i javnost i pravobraniteljica, onda pučka pravobraniteljica, a to je pitanje naknade, odnosno pitanje općeg, rada za opće dobro bez naknade, kao što ste vjerojatno primijetili da je ta tema isto prisutna u medijima. Radi se o tome da koristite zajamčene minimalne naknade, koji su dakle privremeno nesposobni za rad, recimo da se razbole ili oni ili njihova obitelj, ne mogu dakle obavljati rad za opće dobro bez naknade, a istovremeno im tada prijeti oduzimanje zajamčene minimalne naknade, jer takvi slučajevi, dakle privremena nesposobnost za rad zbog zdravstvenog stanja nisu predviđeni zakonom, zbog čega i sama pravobraniteljica upozorava da se radi moguće o diskriminaciji po zdravstvenoj osnovi. Tako da, evo, to su teme o kojima ćemo danas govoriti, a evo, kolegica Kekin će nešto više reći o pitanju međunarodnog posvojenja.